I sada ćemo malo do Njemačke. Iva Miličević, naša je gošća u programu Radio Splita. Poštovanje, Iva, dobar dan, dobrodošla. Poštovanje, pozdravljam vas sve srdačno, sve slušatelje i naravno vas. Posljednje nekoliko dana u Dalmaciji, pa gotovo u cijeloj Hrvatskoj, bilo je i lošije vrijeme, evo, bilo je ponešto malo i snijega. Kako je kod vas, evo, započela veljača? Je li prevrtljiva u Njemačkoj? Jeste, i ovdje je bilo baš malo i snijega i vjetar je pukao i nije baš nešto ugodno. Nadamo se malo ljepšem vremenu uskoro. Koliko često dolaziš u Hrvatsku, u Hercegovinu, otkud su tvoje korijene? Pa gledam uvijek kad su praznici i kad imam neki nastup ili nešto, volim kad god mogu otići dolje u Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu. Vezana sam za dolje. Je li se sjećaš onog nastupa na Splitskom festivalu? Tada si bila mala, Iva. Da, to mi je nešto bilo, mislim, u karijeri kao pjevačica nešto veće što, jer imala sam 16 godina i toju priliku tada dobiti je bila za mene jako, jako velika stvar. Evo, prošlo je gotovo 15 godina i više, je li, od tog trenutka. Više. Jesi li već tada osjećala da ćeš uz neke druge poslove baviti se i glazbom, nekako veseljavati ljude, snimati pjesme? Da, to mi je uvijek bila želja, jer volim, obožavam glazbu, obožavam ljude razveseliti sa pjesmama i to me nekako baš ispuni i čini sretno. Život te odveo u Njemačku, dakle u tu sređenu zemlju, profesionalno radiš neke druge poslove, ali glazba iz tebe nikako nije otišla. Nije nikako, nekako mi je to uvijek u srcu i iz toga čovjek valjda ne može vani. Da, snimila si neke zanimljive melodije. Nedavno, pri kraju ove prošle 2021. godine, izašao je tvoj novi singl, onako vezan je za novu godinu u duetu sa popularnim Vucom. Da. Kako je došlo do suradnje s Vucom, recimo? Pa, mi se dugo znamo, meni je Vuc uvijek bio ko brat prema meni. Mi smo baš dobri prijatelji dugo godina i on je u biti toju pjesmu Nova godina već bio za mene napisao prije više od 15 godina. I pjesma je bila u arhivu jer eto nisam, bila sam se malo povukla sa estrade. Onda smo rekli da ćemo je napraviti sad, baš zato što sam prošle godine imala taj comeback. I onda smo imali toju ideju da to bude duet, da mi zajedno to opet otpjevamo, jer je Ljepotice duet super prošao. I tako da smo to napravili i publika je to super prihvatila. Nekako osjećamo da se smiruje ova situacija s pandemijom koronavirusa. Nadam se da će se i otvoriti neke glazbene pozornice za vas. Ili planiraš li možda ući u studio snimiti još neke melodije tamo negdje do 4. 5. mjeseca? Pa to je u planu. U planu je u svakom slučaju do 4. 5. mjeseca da uradimo novu pjesmu. Usto se i nadam da će pandemija malo se smiriti. I jel imamo upite i za nastupe i zajedničke Siniša Vuco i ja i da ćemo moći to onda konačno početi raditi. Često nastupaš ne samo po Njemačkoj, nego i dolaziš i u Hrvatsku, odnosno u Hercegovinu, pa i u nekim drugim evropskim zemljama. Koliko se zapravo pripremaš za svoj nastup? Kako on izgleda? Pa ja se pripremam ovako da u biti svaki dan pjevam barem sat vremena. Uvijek uvježbavam i glas i nove pjesme i u biti za cijelu godinu se pripremam uvijek, tako da sam uvijek spremna za nastupe. Odlično. S kim bi još htjela možda surađivati s hrvatskim glazbenicima, možda zajedno snimiti melodiju ili pripremiti neki zanimljiv video spot? O komu razmišljaš? Pa nisam još iskreno rečeno puno o tomu razmišljala. Volim i cijenim sve svoje kolege, ali mislim da to nekako, valjda i Bog odredi s kim se čovjek i susretne, koga onda i sam simpatizira i onda to može uvijek biti lijep projekat. Jesi upoznala možda naše zvijezde koje su godinama pjevali ne samo u Njemačkoj, nego i diljem Europe i svijeta, Grdovića, Stavrosa možda, Škendera, Zečića i druge? Pa nisam baš te, ali Thompsona jesam, Crvenu jabuku, Zlatko Pejaković, Graciju, bilo je tu dosta poznavanja. I neki zajednički možda nastupa ili određenim feštama. Da. Dobro. Ljetno je dio godine kad su u Dalmaciji prisutni ovi zabavno glazbeni festivali, sjetila si se svog nastupa na splitskim prokurativama. Možda, maštaš o tome da se prijaviš na neki hrvatski festival, bit će na Korčuli, u Opuzenu, Vasijemci, pa ponovno
nedavno u Splitu i tako dalje. Pa nadam se da će biti nešto, to bi mi baš bilo zadovoljstvo, tako da mogu opet biti malo i bliža i publiki, pogotovo eto u Splitu i ne znam, vidit ćemo koje će biti opcije. Znači, svaki dan ponešto uz tvoj profesionalni posao, malo zapjevušiš, čuvaš glas, da. Vježbaš je li za da. Buduće nastupe. Onda planova ima da. Jako puno. Pa ima uvijek se neka vrata otvore nova i zanimljivo je uglavnom uvijek da. Sve vezano uz muziku meni. Svakako, kad ćeš u Split, tu imaš prijatelje, ili? Pa nadam se da kad malo još otopli, došlo bi baš rado u Splitu, imam dosta prijatelja i obožavam uopće i Dalmaciju i Hercegovinu. Sve mi je to nekako lijepo. Dobro, evo, u nadi da ćemo čuti i neke tvoje nove zanimljive melodije. Želimo da nastupiš na nekima od hrvatskih glazbenih festivala. Tvoja poruka iz prohladne Njemačke? Pa, moja poruka je izdržimo još malo dok ne dođe ljepše vrijeme, bit će sve ljepše. Eto, to se lijepo kazala, bila je naša glazbena gošća umjetnica Ivan Miličević. Hvala te lijepa na razgovor, do neke druge prilike, lijep ti i srdačan Hvala pozdrav. Hvala vama i puno srdačnih pozdrava.